ti odrasti. Ovo će Srbo čime nosne futbol. Evo ovdje je bio futbol, evo ovdje. Ovo je bilo mnogo razmije. Ovo sad, vidiš kako tu došao od rata. Da, ovdje je tenkova. Ovdje tank stajao. U tank. Kaže izađe, tamo ispali granate, onda se ovdje vrati u zatvor. Nisu ga mogli naći nikako. Radenova, ovdje Mjeđina, a ono tamo je. Evo ti. Naša kuća. Je li ovo naša? Jest. Evo ti. Vidiš. Ovo ovdje. Evo ti ovo brdo. To ti je kuća. Ovo. Ha. Aj evo. A čije ovamo iza? To je od Milijane, ja. Jebote bilo. Eto i sad. Joje. Jesi ikad gledao slike od te kuće? Pa za nema zmija. Slabo. Dobro, dobro. Evo ti vidiš. Ovdje ti ploče bile. Tu je ulaz bio u kuću. Tamo su bile ambane. Tu je bila štala, tu smo mi za obuku pekli. A šta je ovo ovamo? Čije ono tamo? To je Svetanovota. I pa Bedane, znaš Bogu Bedane? Znam. Čekaj, ovo mjesto poznato ovdje. Ovamo. Wow. Evo me, idem. Važi. Samo da malo ovo snimim i to, eto me. Ajde! To me. Čije je ovo vamo? A? Ovo vamo čije? To je seko, slađe. Ovo ovdje? Evo ne znam, nija, to je štala, čija je to bila? Što je kao grobovi, šta je ovo ovdje? Ili je temeljena? Znači da nema zmija. Nemoj izgledati u kameru. Ima poskop. Da to da tu jede. Hoće do